Dobroman dan u vijestima TV1. Pred sudom u Den Hagu u Holandiji završeno je prvo ročište po tužbi 8000 preživjelih žrtava srebreničkog genocida protiv države Holandije, čiji su vojnici 1995. godine u okviru mirovnih snaga UN-a bili zaduženi za čuvanje mira u zaštićenoj zoni Srebrenice. Žrtve žele dokazati da je Holandija odgovorna za zločine i genocid. Očekujemo pravdu, kazale su majke nakon prvog ročišta po njihovoj tužbi protiv države Holandije, a tužile su jer žele dokazati da je holandski bataljon koji je djelovao u okviru Ujedinjenih nacija odgovoran što nije spriječio genocid u zaštićenoj zoni Srebrenica 1995. godine. Pravda je na našoj strani i mislim da običan narod Holandije mora znati da njihovi političari i njihova ministarstvo odbrane kroz genocid u Srebrenici trebaju naučiti nešto da ponovo vrate svoju čast kao vojnici. Holandske sudije ranije su odbacile pokušaje majki da tuže Ujedinjene nacije, zaključujući da svjetska organizacija ima imunitet, a podnijele su tužbu na 300 stranica u junu 2007. godine. Naše dijete niko ne može platiti, ali za našu patnju, za naš bol, za 18-19 godina čekanje da progovore javno, da kažu šta je se stvarno desilo pod njihovom zaštom, pod njihovom zastavom, pred njihovim očima, oni šute. Spor pred holandskim sudom u ime majki Srebrenice vodi advokatska kuća iz Amsterdama. Tokom proteklih 14 godina tim je pokušavao postići određeni dogovor sa Holandijom, ali nije bilo pozitivnog odgovora sa druge strane. Kako je najavljeno, u narednih 20 dana bi trebalo da bude zakazana još jedna rasprava, a nakon toga i izrečena presuda. Vijeću ministara Bosne i Hercegovine Ministarstvo sigurnosti uputilo prijedlog kandidata za imenovanje na direktorske i zamjeničke pozicije državnih policijskih agencija. Uz prijedloge kandidata ministarstvo uputilo i rang listu koju je utvrdio neovisni odbor. Svi oni koji su osvojili maksimalni broj bodova predloženi su za pozicije na koje su aplicirali. Prvorangirani na listi za direktora granične policije je Zoran Galić. Trenutno obavlja dužnost komesara MUP-a Zapadnohercegovačkog kantona. Za njegovog zamjenika predložen je Zijad Srabović, sadašnji načelnik jedinice za profesionalne standarde MUP-a Tuzlanskog kantona. Umjesto Marka Dominkovića na poziciju zamjenika SIPE ministar sigurnosti je predložio Đuru Kneževića. Trenutno obavlja dužnost komandanta jedinice opće policije Brčko distrikta. Prvorangirani na listi za direktora Direkcije za koordinaciju policijskih tijela je Mirsad Vilić, aktuelni komandant specijalne jedinice SIPE, dok su za njegove zamjenike predloženi kandidati koji trenutno obavljaju tu funkciju, a oni su Mile Jurić i Uroš Pena. Ministarstvo je predložilo da se ova tačka uvrsti u dnevni red prve naredne sjednice Vijeća ministara BiH. Međutim, iz Vijeća ministara smo dobili informaciju da sjednica za ovu sedmicu još nije zakazana, niti je utvrđen dnevni red. HDZ Bosne i Hercegovine je definirao strategiju o nastupu ove stranke na izborima, koja će biti predstavljena ostalim strankama HNS-a na sjednici predsjedništva. A nova prilika za dogovor o Mostaru između SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine bit će sutra, nakon otvoranja Mostarskog gospodarskog sajma. Sutrašnji sastanak je uvertira za sjednicu kolegija Doma naroda koja će biti održana u četvrtak. Predstavnici HDZ-a, BiH i SDA Dragan Čović i Bakir Izetbegović sutrašnjim sastankom pokušat će približiti stavove oko grada Mostara. Iako ćemo mi u četvrtak imati, četvrtak 10. travnja, imati zajedničku sjednicu zajedničkog kolegija i kolegija Doma naroda, ćemo definirati tu dinamiku i zbog toga je najnužno prije toga organizirati sastanke sa SDA, da ipak to na određen način preuzemo krajnju odgovornost i za grad Mostar i za sve ono što treba ovdje. Sjednica Doma naroda, na kojoj će se prvenstveno raspravljati o izbornom zakonu BiH koji se odnosi na statut grada Mostara, bit će održana krajem travnja, potvrdio je Čović. Recimo da bi bilo sasvim realno da krajem ovog mjeseca bude ta sjednica sa nekih 30 točaka dnevnog reda, gdje će prva točka sigurno biti Ustav, jer to zaslužuje pažnju. Izborna kampanja je već počela, a nastup stranaka HNS-a još nije definiran. Čović ističe da je predsjedništvo njegove stranke definiralo strategiju o nastupu na izborima na svim razinama, te da će ona biti predstavljena ostalim strankama na sjednici Hrvatskog narodnog sabora u petak. Čović se osvrnuo i na probleme Mostarskog aluminija, ističući da ovo poduzeće trenutno prolazi najveća iskušenja. Iz aluminija se mora stati, aluminiju mora preživjeti, oko aluminija trebaju prestati sve političke igre. Mostarski sajam, na kojem će nazočiti predsjedavajući Bakir Izetbegović i predsjednik Hrvatske Ivo Josipović, bit će prilika da dva predsjednika posjete štand gospodarske komore na kojem izlaže alumini, te upute poruku kako bi se pomoglo ovom poduzeću, kazao je Čović.
Predsjedništvo HDZ-a 1990. prihvatilo je sporazum o ujedinjenju sa HNS-om. Iz 90-ke navode kako se radi o okrupljavanju političke scene u BiH. Međutim, još nema jasnog stava o zajedničkom nastupu s HDZ-om BiH. HDZ 1990. i HNS, nekadašnji HSS NHI, djelovaće kao jedna stranka pod nazivom HDZ 1990. Prvi čovjek 90-ke smatra ovo značajnim korakom u okrupnjavanju i profiliranju političke scene u Bosni i Hercegovini. Pogotovo što se strankama s hrvatskim predznakom vrlo često pregovaralo, previše vas je, ne okrupnjavate se, prvo to uradite, pa onda istupite i tako. Ali ovdje smo se našli na jednom evropskom, demokratskom i bosansko-hercegovačkom multinacionalnom, multietničkom načelu, dakle, borbe za ravnopravnost svih naroda i Hrvatskog zajedno s druga dva i otklanjanje diskriminacije prema svim građanima na čitavom prostoru Bosni i na evropskoj Bosni i Hercegovini. I pored potrebe okrupnjavanja političke scene, jasnog stava iz 90-ke nema po pitanju zajedničkog nastupa s HDZ-om Bosne i Hercegovine na općim izborima. U ovom trenutku mi smo spremni kao stranka razgovarati i stavljamo se u kontekst mogućeg zajedničkog nastupa kad je u pitanju Republika Srpska i mogući dogovor oko zajedničkog člana predsjedništva iz reda hrvatskog naroda. Ali o tome trebamo razgovarati i dogovarati se, kao i u pojedinim županijama i kantonima gdje je to interes koji bude procijenjen. Raguž je nakon sjednice predsjedništva otputovao u Brisel gdje će, kako tvrdi, biti jasan kako Bosna i Hercegovina treba novi fokus Europe, ali i novu bolju politiku u Bosni i Hercegovini. Zaključuje da će bez te dvije dimenzije u zemlji biti nastavljena agonija, a cijenu će plaćati sve nezadovoljniji građani. U našoj zemlji je boravila ministrica unutarnjih poslova Švicarske, koja je održala sastanak sa zamjenikom ministra sigurnosti. Govorilo se o sigurnosnim pitanjima i o migracijama, te je istaknuto da švicarska vlada trenutno financira dva projekta Ministarstva sigurnosti vrijedna 1.800.000 maraka. Oni se implementiraju u sektoru za migraciju Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine i za službi za poslove sa strancima. Organizacijskoj jedinici u Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine. Usaglasili smo se da BH dijaspora u Švicarskoj predstavlja jedan jako bitan faktor kojeg možemo iskoristiti za privredni razvoj BiH i u tom pogledu izradili smo još jedan projekt kojim želimo još više privući članove dijaspore u Bosnu i Hercegovinu. Nove tenzije u Ukrajini. Proruski prosvjednici blokirali su zgrade lokalnih uprava u ukrajinskim gradovima Donjecku, Lugansku i Karkivu. Oni traže neovisnost i provođenje referenduma po uzoru na Krim. U sukobima između prosvjednika i policije povrijeđene su najmanje dvije osobe. Skupina proruskih aktivista proglasila je neovisnost njihove regije od Kijeva. Skupina neidentifikovanih ljudi podizala je nasipe tokom noći na glavnoj saobraćajnici u Lugansku, koja se nalazi oko 25 km istočno od granice s Rusijom. Policija je u stanju pripravnosti blokirala sve ulaze u grad. U Donjecku demonstranti su zahtijevali organizovanje referenduma o pripajanju Rusiji. U Harkovu demonstranti su zauzeli zgradu lokalne uprave, te ukrajinsku zastavu zamijenili ruskom. Zašto bih željela baš NATO? Želim ići kući da vidim svoju porodicu u Rusiji, a zato mi treba strana putovnica kako bih prešla granicu. To sve trebam uraditi kako bih vidjela svoje rođake, sestru, tetke. Što mi to treba? Mislim da je bio dovoljan referendum o nezavisnosti. On je sve rekao. Mislim da se trebamo ugledati na Švicarsku kada su te stvari u pitanju. Premijer Ukrajine tvrdi da demonstranti žele destabilizirati zemlju i dovesti ruske trupe. Protesti u istočnoj Ukrajini, tokom koji su proruski aktivisti zauzeli javne zgrade u tri grada, u sklopu su plana za destabilizaciju Ukrajine i ulazak ruskih vojnika. Provodi se antiukrajinski plan u skladu s kojim će strani vojnici preći granicu i zauzeti teritoriju Ukrajine. Mi to nećemo dopustiti. Za to vrijeme Rusija učvršćuje svoju vlast na Krimu, koji je anketirala prošlog mjeseca. Na hiljade ruskih vojnika ostalo je u blizini ukrajinske granice. Prelazni ukrajinski predsjednik Oleksandar Turčinov otkazao je posjet u Litvaniji kako bi se lično bavio najnovijim dešavanjima.